Jučer je izrazbijan spomenik Vukovarcima na ulazu u Kupres u Donjem Alovanu. To su ljudi koji su preživjeli opsadu Vukovara, došli braniti, odnosno boriti se za slobodu. Na Kupresi tamo ih je 10 poginulo. Bio sam na tom spomeniku slučajno prije 10 dana. To je neko razbio, zato što je kraj ceste u Pustopoljeni. Baš me zanima ko je razbio. Nekako mi se čini da nisu Srbi. S kojima se tada ratovalo tamo. Rekli ste da će Hrvatska učiniti sve da se pronađu počinitelji, da se kasne. Naravno. Tražiti počinitelji. Neka strepe. Ozbiljno to mislim. Ne kao Izrael, teroristi, kako mi tako radimo. Mi ljude ne ubijamo, mislim da bude vrlo jednostavno. Ali nek se znoje. Stići će ih ruka pravda. Predsjedniče, smatrate li... Jer to je kukavički. Ciganski, ne romski. To je ciganski. Na sred visoravni, po noći, gdje nema nikoga, gdje i vukovi strahuju da ih neko straga ne napadne, doći to izrazbijati. Kukavički. Bijedno. Mržnje, slabost, jad. I onda, dakle, nekome ko se politički trošio i davao za manjine pa i za Bošnjake napisati, ali se opet nedovoljno pismeno i nedovoljno ono artikulirano da sam ja fašist koji glumi demokrata. Kakav je to jezik? Bošnjački i hrvatski su jako srodni kao i hrvatski i srpski. To je vrlo blizak standard. Dakle, fašist koji glumi demokrata. Očito sam uspješan u tome. Mislim, to briljira. Kakvi glupani.